Dragi učenici i nastavnici Elektrostrojarske škole Varaždin, pozdravljam vas na početku tjednika naše škole. Što se događalo ovih dana u školi i koji su planovi do kraja polugodišta, saznajte u narednim minutama. Dana 3. prosinca učenici 2. G i 4. H razreda posjetili su Varaždinsku televiziju u sklopu terenske nastave iz predmeta video. Učenici su imali prilike vidjeti kako u programu Varaždinske televizije nastaje emisija uživo, te se upoznati s režijom i montažom. Vlado Premuš, glavni i odgovorni urednik VTV-a, te Nenad Brezovec, voditelj tehnike, učenicima su objasnili kako djeluje privatna televizija u tehničkom i organizacijskom smislu. Voditeljica zabavnog i informativnog programa Andreja Loparić i Jelena Blaži učenicima su opisale novinarski dio posla. Posjet je trajao gotovo 2 sata, a učenici su na kraju postavljali pitanje realizatorskoj ekipi emisije Vekerica, te se prepuni dojmova vratili u školu. U sklopu projekta CENT, Centar izvrsnosti za nove tehnologije, koji financira Europska unija, održana je u Elektrostrojarskoj školi Varaždin od 10. do 14. prosinca 2012. edukacija iz 3D modeliranja upotrebom alata SolidWorks. Cilj edukacije bio je unaprijediti profesionalne kompetencije strukovnih nastavnika iz Elektrostrojarske škole Varaždin i Tehničke škole Nikole Tesle Vukovar vezane uz izradu 3D modela. Edukaciju je provodila tvrtka IBcady pod vodstvom gospodina Andreja Levsteka. I ove godine djecu naših radnika razveselio je Sveti Nikola u Elektrostrojarskoj školi. 30-ak djece svih uzrasta, od onih još nesigurnih na svojim nožicama do osnovnoškolaca u 6. razredu, uživalo je 7. prosinca u predstavi Mačak u čizmama, koji su za njih u školi izveli članovi dramske družine Orfej Elektron pod vodstvom gospođe Vlaste Godec. Odlični, zaigrani i uigrani mladi glumci dojmljivo su prezentirali likove mališanima poznate priče, osvojili simpatije i pljesak svih nazočnih u publici. Nakon toga s djecom se poigrao pravi Sveti Nikola. Uz pjesmu, ples, igru i simbolične poklončiće sat i pol prošao je u tren oka. Maleni su i sami pokazali što znaju, pjevali su, recitirali, plesali i igrali se dajući svoj prilog ovim veselim danima i veselom prosincu. Elektrostrojarska škola Varaždin bila je domaćin učenicima srednjoškolskog centra iz Celja koji su sudjelovali u projektu ACES. Elektrostrojarska škola Varaždin i srednjoškolski centar Celja iz Slovenije zajednički su partneri na projektu Kako moderni mediji utječu na donošenje odluka mladih osoba. Projekt mreža objedinjuje multilateralnu suradnju osnovnih i srednjih škola sa svrhom promoviranja ideje europskih vrijednosti kao što su multikulturalnost, međusobno razumijevanje, solidarnost i miran suživot svih ljudi i građana Europe. U projektu sudjeluju škole zemalja članica, a pravo sudjelovanja imaju učenici od 12 do 17 godina. Tema ovogodišnjeg natječaja je provjera stvarnosti kako vidimo i stvaramo svijet putem medija. Prema rasporedu realizacije projekta, 20 učenika i profesora iz Celja boravilo je 28. i 29. studenog u Varaždinu. U realizaciji prve mobilnosti sudjelovalo je 20 učenika i profesori Elektrostrojarske škole Varaždin. Kako se bliže božićni i novogodišnji praznici, učenici 2. G razreda izradili su čestitku koju su uputili svim učenicima i djelatnicima Elektrostrojarske škole. Koliko iglica ima bor, koliko pahulja nebom šeće. Toliko zdravlja, sreće i lijepih snova. Neka vam donese godina nova. Svim učenicima i djelatnicima Elektrostrojarske škole želimo sretan Božić i nadolazeće blagdane.